Emisija pod pokroviteljstvom Županijsko zvono. Točno nam je 12 sati i 30 minuta, slušate emisiju pod pokroviteljstvom Koprivničko-križevačke županije. S nama je danas u emisiji Županijsko zvono ravnateljica Doma za starije i nemoćne Koprivnica, gospođa Vesna Križan. Gospođo Križan, dobar dan želim. Dobar dan vama i vašim cijenjenim slušateljicama i slušateljima. Evo, obzirom da imate točni obračun poslovanja za prvih 6 mjeseci rada, recite nam nešto više o tome. Pa evo, mogu sa zadovoljstvom reći da je dom i u ovim periodu 6 mjeseci kao i svih ovih godina poslovao pozitivno, što imamo veliku sreću. Evo, u suradnji od kad je Koprivničko-križevačka županija naš osnivač, imamo dobru suradnju i evo uspijemo unatoč kriznim i teškim vremenima poslovati pozitivno. I što se svakako odnosi na naše korisnike, 14 godina nismo mijenjali cijenu doma, a vaši slušatelji mogu zaključiti da 14 godina imati istu cijenu u sve ove poskupljenja koja su na tržištu, mislim da je svakako trebalo dobra umješnost. Ali evo, uz dobru suradnju županije i naši stručni služba možemo to provesti. Dakle, sa osvrtom na financije, sa brojem zaposlenih trenutačno u domu, sa popunom doma i cijenom doma, svi ti pokazatelji, da li ste zadovoljni sa njima ili... Zadovoljni smo sa popunjenošću doma, naravno, jer to je uvijek brojka koja je uvijek puna. Može se desiti samo tehnički dio koliko nam treba za popunjenje sobe. Nažalost, vaši slušatelji koji su i slušateljice koji su podnijeli zahtjev za dom sigurno znaju da moraju čekati za dom. Ovog trenutka čekanje za stanarski dio je preko 4 godine, za bolnički dio je 6 godina, što je izuzetno dugo čekanje, ali evo, takvi su uvjeti na tržištu. Naravno, kandidata molbe imamo 1800. Mi uvijek u molbama imamo dvije kategorije, to su aktivne molbe i pasivne molbe. Aktivne molbe su one koje su trenutno zainteresirane, tih ima negdje oko 500 osoba, a pasivne su oni koje podnose zahtjev za smještaj u dom s obzirom na godine i rizičnost koje te godine nose. Mnogi ljudi podnesu zahtjev za smještaj, iako još ovog trenutka nisu previše zainteresirani za to. Potpisani ugovor o zapošljavanju osoba s invaliditetom u sklopu programa Zavoda za zapošljavanje u javnim radovima. S obzirom da je inicijator ovakvog programa zapošljavanja Koprivničko-križevačka županija, ovaj program se u domu provodi već 5. godinu za redom. Točno. Možete li nam reći koliko je do sada bilo zaposleno ljudi po ovom modelu? Pa evo, mi smo zadovoljni zbog toga što imamo priliku da damo mogućnost da rade osobe koje inače ne bi radile. Znači, kroz dom je do sad prošlo 41 osoba, sa ovom grupom je to 46. Upravo smo primili od 1.8. 5 osoba sa invaliditetom, jer su samo te osobe ušle u program 100% plaćanja. Mi smo inače u veljači raspisali natječaj za popunu puno većeg broja, jer prošle godine smo imali 17 ljudi na tim radovima, ali tokom provođenja programa došlo je do izmjene programa i za osobe koje nisu osobe sa invaliditetom trebali bi plaćati 50%. Naravno da taj dio nismo mogli sufinancirati, pa evo, zadovoljni smo i sa ovim brojem, a mislim da ćemo uskoro raspisati natječaj za novu popunu osoba sa invaliditetom. Na taj način oni nama svakako pomognu, a mislim da puno to znači i njima, jer naprosto ne bi imali gdje raditi, nemaju priliku raditi. Mi smo socijalna ustanova i nama njihov rad jako dobro dođe. A koje poslove obavljaju? Pa evo, uglavnom radi poslove oko korisnika, znači malo pomognu oko serviranja hrane, oko pripreme hrane, malo oko veša, evo, malo nešto sa korisnicima oko zelenila. Tako, kod nas mi smo jedno veliko domaćinstvo i uvijek ima puno sitnih poslova, a koje su jako važne da se naprave. Idemo na jednu kratku glazbenu pauzu, pa se vraćamo natrag u emisiju Županijsko zvono. Županijsko zvono.
Županijsko zvono. Slušate emisiju Županijsko zvono. Današnja gošća je ravnateljica Doma za starije i nemoćne Koprivnica, gospođa Vesna Križan. Dakle, pokrenut je projekt usluga, to jest Halo pomoć za starije osobe. Dobiven je i novac u iznosu od 190 tisuća kuna od Ministarstva socijalne politike i mladih preko natječaja, kojeg su napisali i osmislili zaposlenici kluba Mariška, također i stručna služba Doma za starije i nemoćne osobe. O kakvo je točno usluzi riječ Halo pomoć za starije? Evo, to je usluga koja vodi što veće deinstitucionalizaciji odraslih osoba u skrbi, jer naprosto osobe treće životne dobi trebaju imati nekoga u sebe, to je najosnovniji osjećaj da nisu sami, budući da smo već naglasili da svi ne mogu doći kod nas u dom jer naprosto nema dovoljno mjesta. U tom van institucionalnom obliku zbrinjavanja osoba treće životne dobi, to je jedna izuzetno važna i značajna usluga na koju smo već dugo čekali. Evo, izuzetno nam je drago da smo uspjeli ove godine to i dobiti. Znači, radi se o telefonskoj usluzi, telefonskoj socijalnoj usluzi. Osobe koje su same kod kuće, često se dešava da padnu, da im se nešto desi, moždani udar, iznenadne bolesti, i u tom trenutku im nema tko pomoći. Upravo taj telefonski uređaj može pomoći u svemu tome. Znači, dobiva se jedna narukvica ili lančić koji ima tipkicu na daljinsko, možemo reći sa daljinski kontakt, i kad se nešto desi, osoba dovoljno je da se ta tipkica dotakne. I u Halo centru, koji će biti u Domu za starije nemoće osobe na centrali, mi dobivamo znak da se nešto dešava. Znači, operater koji radi kod toga ima obavijest obitelji ili članovima kojima se treba obratiti i uspostavlja se kontakt. Znači, osoba koja se nešto loše dešava ne može dugo ostati, a da ne dobije pomoć. I to je najveća prednost toga. Jer često se to dešava u večernjim satima, često se dešava kad otprate djecu jer su ih došla posjetiti i taman vraćaju se kući i idu raditi njegu, odnosno toaletu, u kupaonu, često se poskliznu u kupaoni, osvoju do nekog drugog dana. Svi znamo da kod moždanih udara je izuzetno važna brza i kvalitetna intervencija, pa evo, ovim putem ćemo moći našim sugrađanima cijele Koprivničko-križevačke županije to omogućiti. Kada će se ova usluga moći koristiti? Usluga će se moći koristiti od 1.10. Već sad mi od 1.9. imamo jednu tehničku pripremu, imamo probna testiranja od 1.9. tako da smo to napravili unutar našeg doma jer su nam pri ruci ta testiranja, ali znači svi koji su zainteresirani slušaoci za takvu uslugu bilo gdje da žive u našoj Koprivničko-križevačkoj županiji mogu se obratiti na brojeve telefona kluba Mariška 250 214, ili na brojeve Doma za starije nemoćne osobe 250 200. Mi ćemo i zapisati osobe koje će raditi na SOS telefonima ili Halo telefonima, će ih obići, uspostavit ćemo određeni kontakt, dobit će tu narukvicu ili lančić što žele i ulaze u naš program. S obzirom da smo mi dobili određene novce, ali ta usluga se mora odvijati 24 sata, bit će jedna simbolična cijena od 50 kuna. Dobro, društvo sve više, reći ćemo, zagovara što dulji boravak osobe u vlastitom domu. Zbog toga je klub Mariška razvila i neke druge usluge. Jedna od njih je pomoć u kući za starije osobe, zar ne? Upravo tako. Klub Mariška već dugo provodi program pomoć u kući, samo je to bilo u jednom drugom obliku, gdje su uglavnom osobe slabijeg imovinskog stanja imale pravo na to i provodio se besplatno. Kako se životne okolnosti mijenjaju, društvene, političke, državne, svakako da su nastale određene restrikcije. Program je donekle ukinut, program prema socijalno osjetljivoj kategoriji. On se i dalje može koristiti na taj način da osobe ostvare svoje pravo preko Centra za socijalnu skrb. Znači, osobe koje imaju prihode 1.500-2.000 kuna mogu se javiti Centru za socijalnu skrb i započeti proceduru dodjele pomoći u kući. Svi ostali građani koji imaju sreću da imaju više prihode, tu uslugu trebaju plaćati, i zato je sad klub Mariška osnovao mogućnost da i one osobe koje imaju relativno dobar životni standard mogu tu uslugu primiti jer ju naprosto trebaju.
Te osobe se isto tako mogu javiti u klub Mališka ili doći na centralu doma i mi ćemo ih uputiti, dati im upute. Pomoć će raditi geronto domaćice i radit će kućni majstor. O kućnim majstorima ćemo detaljnije nakon glazbene pauze. Vraćamo se ponovo u emisiju Županijsko zvone. Županijsko zvono. Županijsko zvono. I dalje smo u emisiji Županijsko zvono, emisiji pod pokroviteljstvom Koprivničko-križevačke županije. Sa nama je i dalje ravnateljica Doma za starije i nemoćne Koprivnica, Vesna Križan. Vesna, pričali smo o usluzi pomoć u kući za starije osobe koje je pokrenuo klub Mariška, a u sklopu te usluge pomoći u kući mogu se koristiti i usluge kućnog majstora. Od čega se sastoji ova usluga, to jest ove usluge?
Evo, mislim da je jako dobra usluga kućnog majstora, jer često oni koji žive naravno u svom privatnom prostoru dešavaju se sitni kvarovi, a majstor za sitne kvarove je teško naći. Pa evo, naš kućni majstor upravo tome to će i obavljati. Obavljat će košnju dvorišta ako treba, neka mala uređenja u dvorištu, naravno ne nešto veliko, ali možda nekome malo nacijepati drva, nešto posložiti, kao što sam već naglasila, pokositi travu, promijeniti malo gumicu na vodovodnim cijevima koje često vole curiti, promijeniti osigurač, evo, možda zavjesu staviti, jer često starije osobe koje borave same u domaćinstvu, naravno da vole da im je dom uredan, jer se tada svi ugodnije osjećamo, a ne može se u današnje vrijeme baš puno računati na djecu, jer su cijele dane u radnom odnosu, a imaju svoje obitelji, pa evo, upravo takva pomoć jedna da, koja će omogućiti što veću samostalnost starijih osoba. Tome naravno služi pomoć u kući koju će provoditi, kao što smo rekli već, gerontodomaćice i naš kućni majstor. I ono što je još važno napomenuti, često je pitanje prijevoza. Naravno, liječničke pretrage sve se obavljaju uglavnom u jutarnjim satima. Odvoz u laboratorij na neke pretrage predstavlja tim osobama izuzetno teško. Taksi je za njihove mirovine prilično skup. Evo, znači, može se koristiti i usluga prijevoza. Sve to košta 30 kuna na sat. Isto tako mi kao dom pripremamo obroke koje mogu naši umirovljenici koristiti, ali zato što nemamo dovoljno zaposlenih, mi ne možemo raditi distribuciju tih obroka po Koprivničko-križevačkoj županiji, ali upravo su tu gerontodomaćice i kućni majstor koji može zainteresiranim osobama koje sklope ugovor sa domom o prehrani, može tu taj ručak i dostaviti. Dakle, svi zainteresirani za ovu uslugu se mogu javiti na brojeve kluba Mariška 250 214 ili do centralu doma 250 200. Zbog velikog interesa za smještajem u bolnički dio doma i velike dužine čekanja na realizaciju tog smještaja, sada iznosi to čekanje preko 6 godina, radi se na prenamjeni stanarskog dijela doma u stacionarni, odnosno u jedan bolnički dio, zar ne? Tako, evo, stručne službe doma, dugo već predlažemo našem osnivaču Koprivničko-križevačkoj županiji da pokušamo tu nešto napraviti, jer sigurno da nije u redu da osobe kojima je zaista potreben, prijeko potreban dom, osobe koje ulaze u bolnički dio, sigurno su u stanju kad je neophodna potrebna tuđa pomoć i njega. Evo, ove godine nam je Koprivničko-križevačka županija izašla u susret i dodala 300.000 kuna izvan proračunskog standarda, iznad onog što su obvezni po odluci o minimalnom financiranju domova. Znači, dodali su nam taj novac koji ćemo mi upotrijebiti za prenamjenu, odnosno za opremu i kupovinu bolničkih kreveta i sve što je potrebno da bi taj odjel mogao funkcionirati. Budući da ne možemo graditi nove ustanove i nove institucije, naš prijedlog kao stručnih djelatnika je bilo da prenamijenimo stanarski dio u bolnički, jer osobe koje su u stanarskom dijelu su pokretne osobe koje mogu samostalno funkcionirati i sigurno će lakše pričekati na smještaj u domu u vlastitom domaćinstvu nego osobe koje su nepokretne, teško pokretni, čija djeca moraju raditi, a ponekad je naravno i potrebna stručna pomoć da bi se uopće njeglovala takva osoba. Evo, nadam se da mi ćemo, ne nadam se, nego ćemo svakako to provesti do kraja godine, a nadam se da ćemo profunkcionirati od 1.1. Zašto kažem nadati? Zato jer mi, da bi nam bolnički dio radio, moramo imati zaposlenike. E pa to sad moramo u suradnji sa ministarstvom odraditi i povećati broj zaposlenika, a tu nekako slabo nalazimo na suradnju, jer to naravno povećava kvotu mase plaća i evo, tu su određeni stanoviti problemi, ali u mjesecima koje su ispred nas pokušat ćemo to riješiti tako da dobimo odobrenje za nove zaposlenike koje će provoditi taj dio. Mi istog trenutka mi ćemo imati oko 30 mjesta u tom dijelu, ali nećemo to imati odmah, nego kako će se osobe iz stanarskog dijela moći maknuti u taj dio, tako ćemo stavljati osobe iz bolničkog dijela. I na taj način ćemo omogućiti veći broj prijem osoba u bolnički dio, jer svih ovih godina mi smo izvana mogli primiti 8 do 10 osoba, to je svakako izuzetan mali broj. I znam da naši sugrađani s tom uslugom nisu zadovoljni, ali to samo znači da se u domu živi dobro i lijepo. Gospođo Križan, onda želimo da se nastavi lijepo u domu živjeti. Hvala vam za danas.
Hvala i vama i lijep pozdrav vašim slušateljicima i slušateljima. Bila je ovo emisija Županijsko zvono u programu Radio Drave. Za vas ju je danas vodila i tehnički realizirala Dragana Panča. Rad Koprivničko-križevačke županije možete pratiti i na webu www.kckzz.hr.